vas cijenjeni gledatelji kod Mustafe Skopljaka, momka koji živi sam, je li tako? Jes, tako je. Mi smo došli danas ovdje i kako su tvoje primanje, imaš nekih primanja? Nemam nikakvih primanja. Nemaš nikakvih primanja, ne radiš? Ne radim. Sabira željeza. Živi su ovdje u ovoj kući, u stvari u ovoj sobi. Mi smo danas došli ovdje zahvaljujući članama humanitarnog fonda iz Atlante. Donijeli smo tele prehrambeno-sanitarni paket. Vrijednost donacije je 700 konvertibilnih maraka, 250 je paket, a ovdje je ostalo 450 konvertibilnih maraka. Izvoli. To je dio donacije. Hvala. Ej, Allah, nagradi svijel. Sam to mogu reći. Kao što rekli smo, nije važno da li je dan ili je noć, koje je doba dana ili noći, mi smo uvijek na terenu i bitno je da smo tu, da ispunimo ono što trebamo, a to je da posjetimo ljude koje trebamo obići i da im uručimo vaše donacije. Hvala vam, dragi naši, od srca na vašim donacijama, a mi ćemo na terenu biti 24 sata dnevno.